Halo, dobar dan. Pozdrav, Štit iz Bjelovara, Branko Stojković je pri telefonu. Pozdrav Branko, izvolite. Gospodine Borna, nemojte misliti da ja branim vladu HDZ-a, ali to je daleko prije krenulo još od vlade HDZ-a kad je došao na vlast Mesić i Račan. Mesić je bio predsjednik, a Račan predsjednik vlade. I 2001. godine ja sam putovao u Varaždinske Toplice sa jednim mojim prijateljem, on je časnik u mirovini, bio je u vojnoj policiji, a mogu spomenuti da se, kako se zove, Marinko Perec iz Bjelovara. I mi se vraćamo iz Varaždinskih Toplica i tako smo došli na tu temu, baš ovo što vi sad pričate. I ja njemu kažem, ajde sad ćemo ići preko Zagreba, ićemo na Sesvete, ićemo na benzinsku pumpu i tamo ću ti pokazati kazete o Cajki, gdje imaš četničke pjesme, možeš kupiti, i Rokeri s Moravu sa šajkačama. On kaže da ne vjeruje. Ja sam ga dopeljao i pokazao sam mu tamo. Čovjek nije prosto vjerovao. Nije vjerovao da na benzinskoj pumpi prodaje se takve kazete. Pa sad vi uzmite, daleko prije je to bilo, znači pred 22 godine je se to desilo. Ali činjenica je da ovaj narod pati od lažnog sindroma, znači od sindroma zaborava. I to je najgora činjenica. To sam htio kazati da na Hvaru, kad su prodani hoteli, Sunčanom Hvaru, pa nije slučajno zašto se Milanović tamo susretao sa Dodikom na Hvaru. Pa tamo se susreće ruska mafija, tamo je dolazio Abramović, tajkun, koji je znao zakupiti u hotelu sve. Znači, da ne može niko, njega čuvalo je 30 ljudi, da ne može niko tamo pristupiti. Pa zašto se sretao, to nikad nije objašnjeno, predsjednik sa Dodikom. Pa od Dodika sin gradi cestu Zagreb-Sisak. Znači, izvodi radove. A zašto se o tome ne govori? Mesić i Račan su nama vratili one sve koje su dizali ovdje pobune, a vraćeni su putem toga što je Tuđman donesao amnestiju, aboliciju, i to najgora stvar što se nisu nikad kaznili zločini za vrijeme rata i kriminali. U tom paketu je bilo da su svi oslobođeni i to je najgora stvar što mi gledamo na Hrvatskoj radioteleviziji, na HTV-u, kako nas truju sa takvim stvarima i kako se vrte na programima stvari koje nemaju veze sa ničime. Dok ovaj narod je bez posla, dok živi u nemaštini, dok nema platiti račune, dok se borimo sa inflacijom, dok se borimo sa svim unutrašnjim i vanjskim neprijateljima, a šta se dešava? Mi nama puštaju na televizoru takve stvari, a dok nas politika objeđuje kako mi dobro živimo i kako smo na dobrom putu, a taj put nije nikakav put. Ja bi to nazvao više put zla. Egzistencija je naroda uništena, bez budućnosti. Gledamo šta se dešava, kriminal u politici, pa kud to nas vodi? Evo Branko, jedno pitanje kad ste spomenuli kriminal u politici, jel smatrate da je gospodin premijer Plenković smijenio Filipovića radi toga što se dogodilo sa njegovim savjetnikom ili radi toga što su zapravo curile informacije Mostu? Vidite, gledao sam danas vladu, gledao sam znači zasjedanje vlade i vidio sam da o čemu se raspravlja. Izbjegava se odgovornost, to je činjenica. Da. Alo, se čujemo? Naravno da se čujemo. Izbjegava se odgovornost. Pa nije samo tamo pao i savjetnik od Filipovića. Pao je i tajnik, o tome se šuti. Jedan lanac je jedan za drugim je pao. Da. A mi nemamo nikakve informacije. Mislim, ne mi, nego građani. One koje to gledaju. Da se je bio i Sabor, pa mogli ste gledati što se raspravlja o Saboru. O trivialnim stvarima se raspravlja. Tako je. A kakva je budućnost hrvatskog naroda? Evo, to je moje pitanje. Upitno ako stvari ostanu ovako. Evo, Branko, ja vam se zahvaljujem, moramo ići dalje.